Psalam 71. Molitva starca. Tebi se, Jahve, utječem, ne daj da se ikada postidim. U pravdi me svojoj spasi i izbavi, prikloni uho k meni i spasi me. Budi mi hrid utočišta i čvrsta utvrda spasenja, jer ti si stijena i utvrda moja. Bože moj, istrgni me iz ruke zlotvora, iz šake silnika i tlačitelja. Jer ti si, o Gospode, ufanje moje, Jahve, uzdanje od moje mladosti. Na te se oslanjam od utrobe, ti si mi zaštitnik od majčina krila, u te se svagda uzdam. Mnogima postadoh čudo, jer ti si mi bio silna pomoć. Usta mi bijahu puna tvoje hvale, slaviše te svaki dan. Ne zabaci me u starosti, kad mi malakšu sile, ne zapusti me. Jer govore o meni moji dušmani i koji me vrebaju složno se svjetuju. Boga je napustio, progonite ga i uhvatite, jer nema tko da ga spasi. O Bože, ne stoj daleko od mene, Bože moj, pohitaj mi upomoć. Neka se postide i propadnu koji traže moj život. Nek se sramotom i stidom pokriju koji mi žele nesreću. A ja ću se uvijek uzdati, iz dana u dan hvaleć te sve više. Ustima ću navještati pravednost tvoju, povazdan pomoć tvoju, jer im ne znam broja. Kazivat ću silu Jahvinu, Gospode, slavit ću samo tvoju pravednost. Bože, ti mi bijaše učitelj od mladosti moje i sve do sada navještam čudesa tvoja. Ni u starosti kad posjedim, Bože, ne zapusti me, da kazujem mišicu tvoju naraštaju novom i svima budućima silu tvoju i pravednost tvoju, Bože, koja seže do neba, kojom učini velika djela. Bože, tko je kao ti? Trpljenja mnoga i velika bacio si na me, ali ti ćeš me opet oživiti i opet me podići iz dubine zemlje. Povećaj dostojanstvo moje i opet me utješi, a ja ću uz harfu slaviti tvoju vjernost, o Bože, svirat ću ti u citaru sveće Izraelov. Moje će usne klicati pjevajući tebi i moja duša koju si spasio. I moj će jezik svagda slaviti pravdu tvoju, jer su postiđeni i posramljeni oni što traže moju nesreću.